Nisu ga poljuljali ni stoljeća, ni ratovi, ni potresi, no vlaga je ozbiljno zaprijetila. Potrebna je hitna sanacija. Nagriženi su zidovi, krovište i pod. Ugrožena je statika crkve. Donat već duže vremena prokišnjava. Zadarski simbol posljednji je put obnavljan ranih 70. Godina, dakle gotovo prije 50 godina. O crkvi već 136 godina brigu ili ne brigu vodi Zadarski arheološki muzej. Donat godišnje posjeti oko 80.000 posjetitelja, od ulaznica uprihodi se dosta novca. Između 500 i 1000 i milijun kuna. Nije teško izračunati kako je donat zaradio podosta novca od posljednje obnove, iako od njega koristi imaju i muzej i grad, već je desetljećima zaboravljen. U ovih 40 godina su se trebali priupitati, trebali našem tom dragom i plemenitom starcu, kao što je donat, nešto vratiti. Niko se nije nikad pitao. Kako je moguće da prokišnjava spomenik nulte kategorije za kojeg je tražena i UNESCO-va zaštita, pitaju se Zadrani, zatečeni šokantnom vješću. Pa svakako bi trebalo obnoviti, to je ono u gradu po čemu smo poznati. Ne daj Bože da se sruši donat, onda ne znam ja kao slikar što bi mi imali slikat u gradu. Koliko će stajati obnova znaće se nakon izrade projektne dokumentacije. Prevelik je to zalogaj za muzej pa će se pomoć tražiti od Ministarstva kulture, grada Zadra te europskih fondova. Iako se južni zid već nagnuo za 25 cm, moguće urušavanje donata može spriječiti jedino hitna sanacija.